Dobar dan, dragi trećaci. Dobrodošli na još jedan čas bosanskog jezika. Za današnji nastavni sat bit će nam potrebno sljedeće. Čitanka, sveska za školski rad i pribor za pisanje. Jesen miriše na pečeno kestenje. Pečenje kestenja na ulicama, dragi đaci, počelo je još u starom Rimu prije mnogo, mnogo godina. To zanimanje zadržalo se i do današnjih dana. Izdvojila sam jedan zanimljiv podatak za vas, a to je da je najstarije drvo kestena se nalazi u Italiji i da je staro preko 2000 godina. Na današnjem nastavnom satu učit ćemo jednu vrlo zanimljivu priču koja nosi naslov Kestenjar, a napisala ju je Zehra Hubijar. Otvorit ćete vaše sveske i zapisat ćete naslov priče i ime pisca. Prije nego što vam pročitam tekst, poslušajte par rečenica o Zehri Hubijar. Zehra Hubijar radi kao profesorica u Sarajevu. Napisala je slikovnice, Medin rođendan, Zeko i automobil, Mače slova sanja, Kestenjar, Bolje znati nego imati i mnoge druge. Kestenjar. Na raskršću ulica u predgrađu zaustavio se automobil pun kojekakvih drangulija. A i sam on bio je drangulija. Star ko zna koliko godina, ali za veliko čudo još uvijek je nekako kloparao. U automobilu se nazirala i kuštrava glava dječaka od nekih 7-8 godina. S prvog sjedišta ustao je krupan, sredovječan čovjek, otvorio vrata i kratko rekao: "Stigli smo. Daj kaput, klupicu, uzmi tu flašu." Dječak prikupi stvari oko sebe i zakorači na asfalt. Stade s prebačenim kaputićem preko ramena i razgleda okoliš. Čovjek je već iz gepeka izvadio plinsku bocu i limenu kutiju nalik na peć. "Evo, gledaj, ja ću ti priključiti i zapalit ću ti sada. Ti ćeš to sam raditi. Ne gledaj uokolo. Ovo je plin, vatra. Prvo stavi kesten, a onda zapali. Ja sam namjestio. Ti ne okreći, ne zavrći. Taman je dovoljno ovoliko plamena. Štedi." "A kako ću mjeriti?" upita dječak. "Jedna čaša, jedna marka. To već znaš. Pokupit ću te kad i ja završim posao." U dječakovoj kući već dugo caruje oskudica. Otac ostao bez posla, mati poboljeva. Činilo se da postepeno nestanog tračka nade da će se nešto promijeniti. Otac se ipak nije predavao. "Kesten je rodio," reče jednog jutra. "Daj Bože da zaradimo i kupimo kozu. Bio bi nam lakši život." "Ti želiš kozu, a oko nas ljudi prave viletine, jure Mercedesi," rekla je majka razočarano. "Neka juri rakete," odvratio je otac potpuno mirno. "Ja ne znam nego ovako. A i on može pomoći. Već je porastao da razumije pomalo šta je život. Voljela bih da njega ne ostavljaš samog. Narod se nekako promijenio i ništa nije kao nekad što je bilo." Otac je vjerovao da će se dječak snaći i da je veoma važno da od malih nogu uči o životu. I evo, ostao je sam na raskršću. Okretao je kesten, pa već je pečen. Uze papirnu vrećicu da izvadi pečeni kesten, kad ga ko iz vedra neba ošinuše riječi: "Kestenjar, kesten peče, kesten peče, ha, ha, ha," reče dugonogi dječak koji se stvorio poput nepogode. "Kakav si garav," reče drugi. "Što šutiš? Bojiš se?" dobaci treći. I već ih je spopala pomama.
Skakali su kod dječaka, smijali se, podvriskivali. Ovaj ispod šešira bojažljivo gledao. Srce je jače kucalo. Plašila ga je njihova nepromišljenost. Potajno se nadao da će neko od odraslih prolaznika kazati neku riječ dječacima, ali niko ne reče ništa. Iz grupe se izdvoji dječak koji je uživao u svemu i zamahnu granom koja mu se odnekud našla u ruci. Kestenjar, kako ga nazvaše, ne pomeri se s mesta. Razmišljao kako će biti najbolje da ostane pribran i miran. Možda ga neće udariti. Uostalom, eno su iz obližnjih radnji upereni pogledi. Neće se usuditi. Hajde, hajde, Kestenjaru, koliko si zaradio? Sad ću ti ja okrenuti kesten da porumeni sa svake strane. U trenu je prepoznao dugonogog. Bio je to dječak iz susjedstva. Zaista je imao duge, mršave noge i hodao kao da neko štapovima pravi korake. Ta njegova visina davala mu je sigurnost. Sve gleda oduzgo, a to je dobar pogled. Ponekad može prevariti, ali o tim izuzetnim situacijama dugonogi očito nije razmišljao. Ostavi me da radim, reče dječak. Ha, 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 on radi, čujete li vi ovo? Odrasli ljudi sve su nijemo posmatrali. Samo je jedan, onako usput, iznoseći smeće iz obližnje prodavnice, dobacio. Vidite njih, e baš su i ta djeca. Hrabar mali, dobaci neko od prolaznika, vidi kako se osokolija. Grubi dječaka priključi se novi napadač. Hej, šta gledate? A njega, vidi. Peče kesten, vidi kakav je garav. Objasni jedan iz grupe. Da ga udarim? Hej, znam da si umro od straha. I pođe prema dječaku. Uzmoče korak nazad. Napadač lagano prema njemu. Ostavi me, ja radim. On radi, on radi. Ponavljao je i mjerio korake prema dječaku. Dječak se povlačio unazad i grozničavo razmišljao šta da učini. Znao je da će ga udariti i potom pobjeći. Kesten je gorio. Šta će mu otac reći kad dođe? Ni marke nema u džepu, a prvi put je ostao sam. Tako je želio da kad se smrkne, dočeka oca, otvori ručicu crno od ugljena i pokaže koji novčić. Kao da je ponovo čuo očeve riječi kojima pokušava uvjeriti majku da nema razloga za zabrinutost. Pa ne brini, i dijete raste, već može pomoći. I mogao je, ali izgleda ništa od svega. Ove je sam vrag poslao. Evo se približava taj dugonogi dječak. Stariji je i jači. Izudarat će ga i otići, a on će takav čekati da se otac pojavi nakon i posljednjeg prolaznika u aleji. I otac prodaje kesten, ali dovoljno daleko da ga ne može čuti. Ostavi me na miru, viknuo je koliko je mogao. Ha, konačno si vrisnuo, uzvrati napadač radosno. U pomoć, povika dječak. Samo nije mi pogledi promatrača i iščekivanje šta će se desiti. Ali se odjednom, poput munje, pas lutalica stušti od nekud i skoči na napadača. Ovaj prestravljeno poče da vrišti. Gomila se ustala sa, dječak napadaš se nekako iskobelja i poče bježati. Pas je lajao. Kako je napadač uzmicao, tako se pas približavao dječaku kestenjaru. Sjeo je pored plinske boce. Režao je. Očito mu nije bilo nešto sasvim jasno. Dječak sjede na klupicu, spusti ruku na pseću glavu. Hvala ti, hvala ti. Kako si lijep, kako si samo lijep. Moj lijepi žućo, da tebe ne bi. Pošto kesten mali, ču prolaznikov glas. Daj mi tu jednu mjericu. Dječak umoran, ali ne od rada, ustade i pruži prolazniku jednu kesicu. Dobro je pečen, provjeravao je kupac.
Jeste, jeste, odgovori kestenjar. A kad je tama sasvim obila grad, automobil se ponovo zaustavi. Šta ima, sine? Kako trgovina? Svakako, malo sam zaradio, ali imam. Šta imaš? Žuče je mahao repom. Ne misliš valjda na njega? Pa vidiš li kako izgleda? A joj, sine, to je vreća buha. Ma molim te, kao da ga je neko omalterisao blatom. Molim te, molim te, spasio me je. Od koga te spasio? Reče čovjek i bolje zagled dijete. Vidio je u mraku pramenove plave kose koji su se otimali obodu šešira i išli prema čelu i blijedo lice malog prodavca. Kao da u trenu shvati sve. Ulazite, reče kratko, s njim će ti biti veselije, a o ostalom ćeš mi pričati. U ovom tekstu ste naišli na neke manje poznate riječi, pa da vidimo koje su to. Kestenjar, čovjek, dječak koji prodaje kestenje. Drangulije, sitnice bez ikakve vrijednosti. Nazirala, jedva se vidjela. Kuštrava, kovrđava i pomalo čupava. Okoliš, okolina. Oskudica, nemaština. Ovila, znači uvila. Pomama, izazov, želja za nečim. A sada ćemo malo da razgovaramo o tekstu. O čemu se govori u priči Kestenjar? Ova priča govori o dječaku kestenjaru i njegovom prvom danu pečenja kestenja na ulici. Ko je glavni junak ove priče? Naravno, glavni junak ove priče je dječak kestenjar. Koja osjećanja su se probudila u tebi nakon čitanja ove priče? Tekst Kestenjar izaziva različite osjećanja, od uzbuđenja, ponosa, straha, olakšanja pa do sreće. Čime se bavio dječakov otac? Dječakov otac također peče kestenje na ulici. Kako ti doživljavaš lik dječaka koji prodaje kesten? Dječak je odgovoran, hrabar i neustrašiv. Sa samo 7-8 godina razumije situaciju u kojoj se nalazi njegova porodica i želi da im pomogne. Kada je otac shvatio da je dječak dovoljno porastao da može raditi? Kada je zavladala velika oskudica u njihovoj kući, otac je shvatio da i dječak može raditi i učiti od malih nogu o životu. Čega se pribojavala dječakova majka? Majka se pribojavala da dječak ne bude sam na ulici. Da li osuđuješ napad na dječaka od strane mladića koji su došli da mu se podsmijevaju? Vjerujem da svi osuđujete mladića i njegovo ponašanje prema dječaku. Kako su reagirali ljudi koji su promatrali događaj? Odrasli su u ovoj priči reagovali loše i neodgovorno. Nisu stali u odbranu dječaka, nisu ga zaštitili. Na koji način možeš rješavati sukobe? Kome se možeš obratiti ukoliko doživiš nešto slično? Uvijek treba zatražiti pomoć od nekog starijeg ili odgovornog lica. A sada, dragi trećaci i domaća zadaća. Napiši u svesci nekoliko savjeta koji nam mogu pomoći da izbjegnemo sukobe u ovakvim ili sličnim situacijama. Nadam se da ste uživali na današnjem času i do sljedećeg slušanja, dragi đaci, želim vam mnogo uspjeha u radu. A pozdravlja vas vaša učiteljica Esmina Malićević.